I pozdrav svima, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu gledat ćete Top 7 Simpsonovih predviđanja. Mnogi već godinama u pojedinim aspektima kultne serije vide elemente velikih zavjera. S obzirom na bujnu maštu autora, nema tu previše mjesta za zavjere. Jednostavno, Simpsonovi se prikazuju već predugo da se ovakve stvari ne bi dogodile. Pogođenih predviđanja je zaista mnogo, a ovo je tek nekoliko njih koja su najzanimljivija. Pa počnimo. Donald Trump. Svi ispadi incidenti kao da su samo pridonose daljem rastu njegove popularnosti, koliko god se to donedavno činilo krajnje bizarnim. Simpsoni su još prije 15 godina predvidjeli njegov dolazak na vlast, ali i buran odlazak s vlasti. Prema slavnom crtiću, Trump je s vlasti otišao 2030. godine i ostavio zemlju u ogromnim dugovima i kao takvu ovisnu o posuđenicima Europe i Kine. Ebola. U epizodi iz 1997. godine, Marge bolesnom Bartu za čitanje daje knjigu Curious George and the Ebola Virus. Na naslovnici je majmun, životinja koja prenosi virus. Mnogi taj trenutak povezuju s izbijanjem epidemije početkom 2015. godine. 11. septembar 2001. godine. Ovo je proročanstvo za koje se uvijek uhvate teoričari zavjera. U epizodi iz 1997. godine Liza Bartu pokazuje časopis s istaknutom cijenom od $9. Uz brojku ipak stoje dva nebodera, srušena u terorističkim napadima 2001. godine. Teoričari su ih brzo protumačili kao dvije jedinice i tako su došli do brojke 911. Brojke kojim se označava teroristički napad s obzirom da se dogodilo 9.11. Skandal na predsjedničkim izborima. U epizodi iz 2008. godine uvodna špica pokazuje Homera koji pokušava glasati na uređaju predviđenom upravo za to. Njemu se ipak dogodilo ono što se događalo na prvim izborima 4 godine kasnije. Uređaji za glasanje su se zamrzli i moguće je bilo glasati za isključivo jednog kandidata. Use machine number 3. I can't fit in the booth. Use the double wide. Ooh, one of those electronic voting dealies. One vote for McCain. Thank you. No, I want to vote for Obama. 2 votes for McCain. Come on, it's time for a change. 3 votes for McCain. No! 6 votes for President McCain. Hey, I only meant one of those votes for McCain. This machine is rigged. Must down President McCain. This doesn't happen in America. Maybe Ohio, but not in America. Pametni satovi. Da vam je neko 1995. godine rekao da ćete snažna računala i softvere imati u sićušnim uređajima poput pametnih telefona i pametnih satova, vjerovatno biste mu se nasmijali. No Simpsonovi su pametne satove predvidjeli još davne 1995. godine. NASA prisluškuje cijeli svijet. 2013. godine Edward Snowden razotkrio je nevjerovatne razmjere prisluškivanja u svijetu. NASA ne samo da prisluškuje milijune Amerikanaca, već i ljude širom svijeta, a pošteđeni nisu bili ni najveći lideri svijeta. Simpsonovi su to ipak predvidjeli još 2007. godine. Tada je Liza upozorila Marge i Barta da ne bi trebali pričati toliko glasno, da bi joj Marge odgovorila kako vlasti sigurno ne prisluškuju baš sve. Nakon toga je uslijedio kadar ogromnog centra za prisluškivanje. Dugovječnost Rolling Stonesa. U epizodi iz 1995. godine Liza na zidu ima poster slavnih Stonesa prema kojemu su bili na turneji Invalidska kolica 2010. godine. Iako tada vjerovatno ni sami autori nisu vjerovali da će djedica rock'n'rolla izdržati toliko dugo, oni luduju još i danas, 6 godina nakon godine na posteru. I to bi bilo sve za ovaj klip. Do sljedećeg klipa. Ćao!